je bio otvor. Bio otvor budući da grad Zagreb nije u svih ovih 20 godina, a posljedice u zadnjih 5 godina, izgradio svoju kompostanu, odnosno biokemijsko postrojenje, grad Zagreb nema kapacitete da ugradi taj bio otvor i grad Zagreb mora obradu tog bio otvor da polu trenutku uraditi u suradnju sa prednim poduzećima. Znači to smo jasno kompensirali i na promjenu vlasti i mi smo koji smo zbog te potrebe raspisali novi natječaj, znači da je stanje problem oko znači prijetnih tvrtka koje bi izmjenjavali, odnosno preuzimali dvije otpad koji gradske tvrtke skupljaju od strane građana koji taj otpad bio otpad. Isto tako, više puta sam na ovoj konferenciji kada za mene u zadnjih nekoliko tjedana na pitanje da je znači da je zajednica komunitelja Cezar, Eko, Fortus i Reoma dala najpomoćniju ponudu u toj javnoj nabavi, odgovorno je javnoj nabavi, rekao da će postupati suprotno zakonu. Koliko se pokaže u kojoj dokumentaciji da je njihova dokumentacija čista što se tiče svih dozvola, i ako stvari najpomoćniju ponudi, da ćemo onda postupiti po zakonu i odabrati tu tvrtku bez obzira, odnosno kompaciju tvrtku bez obzira o kome se radi. I to smo isto tako napravili. To je odluka koja odnosi povjerenstvo za javnu nabavu, sastavi se od naručitelja, odnosno čistoće, sastavi se od zaposlenika ureda za javnu nabavu. Moja odluka u tome je kraj samo komisije odluku, ali ja ne sudjelujem u samom procesu izbora ponuđača, niti ocjenu nabave. Jedno gradsko stan, da neko bi provalio njega, dvije godine smo mogli kupiti novi stan od 50 godina, koji bi bio vaš nabav. Znači, ponavljam, za trošak čuvanja godišnjeg jednog praznog stana